Između niza događaja koji su na Vindejsima privukli veliku pozornost publike, bilo je premijerno predstavljanje Microsoftovog računala Surface. Proizvod je plod rada Microsoftove hardverske istraživačke radionice. Motiv za stvaranje Surface-a, bilo je rečeno je, pronaći najbolji spoj virtualnog i fizičkog svijeta. Računalo koje je prikazano s 30-inčnim zaslonom pretrpjeće minijaturizaciju, a onda proizvodnju za tržište, rekao je predstavljajući ga Ratko Mutavđić, glavni tehnološki savjetnik Microsoft Hrvatske. Pa ja mislim da je ovo prvi proizvod gdje ljudi stvarno imaju mogućnost sjest, probati dobiti taj multi-touch osjećaj i povratnu informaciju od računala na kraju krajeva, dakle od Surface-a, od te ploče, gdje na vrlo, vrlo prirodan način možete se igrati sa aplikacijama, sa fotografijama, sa onim što zapravo i inače radite u životu na jedan vrlo sličan način, samo što se ovdje ta površina je vrlo virtualna, naravno i podaci su digitalni koji se nalaze na njemu. Ali mislim da je ogroman korak između jedne blokade koju ste imali koristeći računalo, gdje ste se morali prilagoditi računalu, gdje se ovdje zapravo računalo prilagođava ono što je vama prirodno. Što je fascinantno na Surface-u, podatke možete zgrabiti rukom i premjestiti ih. Rukovati sadržajima možete bez korištenja miša ili tipkovnice, jednostavno dodirom i rečeno je gestom. I uz to, Surface prepoznaje više istodobnih dodira.